Antonela Malis ovog je prosinca jedna od najzaposlenijih domaćih opernih pjevačica. Priprema brojne koncerte, ali ne zaboravlja i one koji zbog zdravstvenih razloga ne mogu pjevati. Više o projektu Glasom od srca za osobe bez glasnica otkrila je Lani Pavić. Antonela Malis osoba je puna duha koju je na prvi pogled lako prepoznati po vedrini i dalmatinskom šarmu. Godinama je jedna od najboljih domaćih opernih pjevačica, a svoje glazbeno znanje i talent koristi ne samo kako bi gradila uspješnu karijeru, nego i u svrhu općeg dobra. Baš to je cilj serije božićnih nastupa koje održava s posebnom svrhom. Dogodilo se da niz svih tih koncertnih nastupa, niz tih mojih gostovanja za razne humanitarne akcije, za razne potrebite akcije, je u meni u trenutku osvijestilo jednu moju želju da sam u trenutku razgovora na sasvim jednom drugom koncertu kliknula, imala inspirativni trenutak da koncert Božićna bajka nazovem Glasom od srca za osobe bez glasnica i da mi zapravo glavni gosti koji su mene motivirali bude zbor Optimisti, zbor udruge laringektomiranih osoba iz Zagreba, dakle pjevača bez glasnica koji šalju jednu snažnu poruku svima kako je zapravo lijepo živjeti život sa velikom zahvalnošću za svaki dan i kako ga vrijedi živjeti. Znači pravi heroji, pravi ambasadori. Moćan glas je ono što Antonelu profesionalno određuje, ali je itekako svjesna da je on više od poslovnog alata. Naime, mogućnost da lijepo pjeva za nju je Božji dar. Često puta bi ja znala kroz svoju, 21, samo, ulazimo u 22. godinu samo umjetničke karijere. Ne zbrajam one prve početke koji su bili sa 4. godinom života. Dakle, kao mala sam već krenula na pozornicu i to je tako išlo cijeli život. Znači, cijeli život, 2 škole, 2 vrtića, dvostruko glazbeno obrazovanje, pa sve na kraju do Rima, gdje sam kao završeni profesor glazbene umjetnosti otišla ponovno biti student opernog pjevanja kojeg sam i magistrirala i završila tamo i dalje se glasom po svijetu predstavljala. Uvijek bi znala reći kad sjednem u avion ili kad sjednem u auto ili kad jednostavno moraš otići od jednog do drugog mjesta odredišta, rekla Bože hvala ti jer zapravo ja ovo sad ne bi napravila da ne radim ovo što radim. A zapravo je li to samo posao? To je životni poziv, cijeloživotni poziv. Do ovakvih spoznaja došla je postepeno. Naime, nekada je svoj talent shvaćala zdravo za gotovo, čak će reći da je bila kampanjac, a danas zna da glazbom može doprijeti do ljudi koji su joj bliski, ali i oni iz drugog kraja svijeta. Gdje god sam otišla, u velikoj većini slučajeva sam uvijek pjevala za strance, dakle ljudi drugog govornog područja, gdje možda čak nisam ih niti razumjela, dakle u nekom stranom jeziku s kojima su mi se obraćali, ali putem emocije koju sam prenosila sam shvatila koliko smo mi svi jedno. Koliko svi imamo zapravo te iste potrebe, a potrebe je u konačnici da se osjećamo dobro. Da ono što radimo, da nas to zaista veseli. Zašto radimo i što radimo, mislim da je uspjeh jednako radost. I to, kad sam to na tim putovanjima osvijestila, kad sam tako i upoznavala ljude, kad su mi prilazili ljude koji prvi put vidiš u životu i kad sam nastavljala dalje njegovati te kontakte s tim ljudima, shvatila sam koliko nam malo treba i koliko meni malo treba da bi ja bila radosna i kolika ta moja radost potakne kod drugih ljudi da se osjećaju dobro. Bez obzira što je brojne dojmove iz svijeta pohranila u svoju osobnost, ona je velikim dijelom satkana od najljepših uspomena s Hvara koje su posebno žive u božićno vrijeme. Biće fritula pod obaveznom koje se tradicionalno pripravljaju po nonino receptu na Badnju noć, da to sve fino miriše. To moj sin obožava.
On je već veliki čovjek, 18 godina, ali recimo toliko puta smo imali priliku otići negdje za badnju večer ili za Božić, ali on jednostavno kaže nemoj mama, molim te, meni je najdraže kad smo mi doma ovako svi za stolom, svi na okupu. Biće tu i tradicionalnih starogrojskih paprenjaci, da, uz prošek starogrojski. Biće svega onako tradicionalno kako smo mi, kako je to. To su nekakvi okusi, mirisi koji su mi ostali. Na našu sreću imamo i bubnjeve, imamo i klavir, i gitare, i violine, i flaute. Kod nas kad je fešta doma uvijek su svi mislili od malih nogu da se ja udajem jer je to velika glazbena obitelj. Onda svako kad se najede onda uhvati se svog instrumenta. Biće ovih božićnih pjesama. U Starom gradu na Hvaru to idu kolendat po kućama. Mi nećemo, mi ćemo u kući kolendat. I naravno uz program televizije. Ja sanjam jedan bijel Božić, da opet dođe u naš grad, da su zvijezde gore i tiho da se stvore svi ljudi koje volim.